Nakon intenzivnih priprema, mlada nada dubrovačkog i hrvatskog tenisa Ana Petković otputovala je u Štokholm gdje je idući tjedan očekuje zahtjevni turnir. Tako, ovo je posljednji jačina ove godine, radi se o super kategoriji Tenis Europa za djevojčice i dječake do 14 godina koji će se održati u Štokholmu. U Švedskoj, znači Ana Petković će nastupiti plus još tri, to jest jedna igračica i plus dva igrača iz Hrvatske. U klubu su svi ponosni, ističe Anin trener. Možemo reći da za Anu znači jako puno, zato što ona opravdala svoj rezultat, znači direktno upala u taj turnir i bit će i 14 nositeljica, znači Kostur će biti 64, što je jako puno, znači 64 najbolje igračice iz cijele Europe, to jest svijeta. Hrvatska delegacija put Švedske krenula je jutros, danas i sutra su kvalifikacije, a Anin prvi meč očekuje se od ponedjeljka kada je ujedno i glavni turnir.